Selamu alaikum. Alaikum selam. Znamo da ženu udaju četiri stvari. Njezina ljepota, njezino porijeklo, njezina vjera i njezino bogatstvo. Zbog čega je važno njezino bogatstvo? Jer ona svoje bogatstvo koje posjeduje treba da uloži sa svojim mužem u koju ulogu ima njezino bogatstvo sa njezinom udajom. Pa, ako žena zna ko je ženi, onda je sve jasno. Je tako? Muškarac dođe, je li tako? Lijepo, sve uređeno, tako? Ko? A u stvari hijena. Sve on priča kako njemu najbitnije njena ljepota, kako njena vjera i tako, sve on to priča. A, je li tako, nijeti su tamo negdje ovaj pripremljeni da dođe do para. Zašto je bogatstvo? Ovo je spomenuto, hadis je živi bili, žive bile, spomenut. Šta to privlači muškarca kod žene? Ha, ne mora znači da ovo treba da... zašto muškarac ženi ženu? Pa dobro, kako ti mladić od 30 godina oženio ženu koja ima 60? Jeste, ali ona ima i 60 miliona. Ima 60 godina i ima 60 miliona i zbog toga je oženio. Ili se ona udala sa, ne znam, isto tako za imetkom. Njeno porijeklo. Porijeklo je jako bitno da je on zet te i te porodice. To je nekada bilo, to sad blijedi. To je nekada bilo u davna vremena. Zet te i te porodice, to je ovaj, to su privilegije velike. Ljepota žene. Priroda čovjeka, tako da voli da je mu jeli. Supruga lijepa. I ovaj, šta još? Imetak, ljepota, porijeklo i vjera. Vjera, je li tako, vjernih žudi, je li tako, da ima ženu vjernicu. Pa to je ono što je u prirodi ljudi da zbog toga, a to ne znači, znači da muškarac kad se ženi dok se oženio, on može se oženiti sa bogatom i dogovori sa njom živa bila budući da on pristao, on želi nešto, to je njegov dogovor među njima, kako žele, da ona njemu da mer, jel? Ali nije to prevashodno ciljano. Jel u redu? Nije to prevashodno ciljano. Nego ona ima svoj imetak, on ima svoj imetak i nema ni imetak s tim. Znači, pa gleda, vjera gleda se ljepote, ali tako. A čovjeka se ženi sa ženom i kad dođe kod žene, prvo što gleda kod žene je ljepota. Dođe i gleda ljepotu. Pa onda gleda vjeru. Znate, ove koji su ono, čvrsti, bogobojazni, kažu, ne, ja samo gledam vjeru. Prvo gledaš ljepotu, pa ako ti se dopadne, pitaš za vjeru. Pa ako ne valja vjera, onda si odbio ljepotu zbog čega? Zbog vjere. A ti si prvo upitao o vjeri, kažu hafiza Kur'ana. Ne diže glavu sa sečde. Žena bogobojazna, pokorna. I onda dođe, vidi je. I ne dopadne mu se. Odbio je vjeru zbog čega? Pa se prvo vidi ljepota, pa onda se gleda dalje vjera. Ako želi obratno, da mu Allah bude na pomoći. Allahu, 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 Allahu.